Autocentar Zeko Odžak, ovlašteni zastupnik i serviser Renault i Dacia vozila. Kompletna Renaultova ponuda putničkih, lakih i gospodarskih vozila. Autocentar Zeko nudi usluge remonta turbina za sva vozila. Novo u ponudi je i veliki izbor rabljenih vozila. Tri benzinske crpke, jedna u Prudu i dvije u Odžaku, nude sve vrste kvalitetnog goriva. Više informacija na zekopromet.com. Kontakt telefoni 031 762 762 i 031 763 763. U startu ispred drugih, Autocentar Zeko Odžak. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Gledate vijesti Posavske televizije. Vrh bosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić boravio je danas na području distrikta Brčko u Donjoj Skakavi, gdje je blagoslovio novo groblje i grobljansku kapelu. Na ovaj prostor sam došao u župu Poljaci na ovo groblje koje je pripravljeno za blagoslov. Na ovom groblju će biti sahranjivani jedan dio župe Poljaci, a jedan dio župe Dubrava, odnosno Skakave. I zato smo, evo tu je nova kapelica napravita, vrlo lijepa i praktična, što je jako važno. Nije velika, ali je praktična jer ljudi mogu pod krovom stojati ako kiša pada. Tako da smo danas to blagoslovili, baš simbolički uz ovu svetkovinu Kristovu zašašća na nebo, da podsjeti svima nama. Iako ćemo u zemlju leći, ali tu nećemo ostati. Svi ćemo jednog dana uskrsnuti. I ovo Kristovu zašašće je obećalo da on je otišao nama pripraviti mjesto. I mi se radujemo nakon ovo zemaljskog hoda poći i na onaj svijet s puni nade i pouzdanje u Božu ljubav da ćemo i mi tamo gdje uskrsli Krist. Potpisan je ugovor o redovnom održavanju asfaltiranih cesta na području općine Orašje. Redovno održavanje asfaltiranih cesta obuhvaća poslove čišćenja asfaltnog kolovoza. Ukupna vrijednost ovih radova iznosi blizu 50.000 konvertibilnih maraka. Potpisan je ugovor o sanaciji cesta oštećenih izgradnjom kanalizacijske mreže. Ukupna cijena za ovu uslugu ugovorena je na blizu 6.000 konvertibilnih maraka. Načelnik općine Domaljevac Šamac Mario Jurkić i predstavnici udruga sa područja općine Domaljevac Šamac potpisali su ugovore o dodjeli namjenskih sredstava. To su projekti prije svega iz oblasti zaštite prirode i okoliša, unapređenja poljoprivredne proizvodnje te skrbi o osobama starije životne dobi. Središnje izborno povjerenstvo Bosne i Hercegovine donijelo je odluku o raspisivanju i održavanju lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini 2016. godine. Izbori će se održati u nedjelju 2. listopada ove godine, stoji u informaciji na službenoj internet stranici Središnjeg izbornog povjerenstva. Neposredni izbori su raspisani za 74 općinska vijeća u Federaciji Bosne i Hercegovine, 57 skupština općina u Republici Srpskoj, 131 načelnika općine u Bosni i Hercegovini, 4 gradska vijeća u Federaciji Bosne i Hercegovine, Bihać, Tuzla, Zenica i Široki Brijeg, 6 skupština gradova u Republici Srpskoj, Prijedor, Bijeljina, Banja Luka, Doboj, Zvornik i Trebinje, 10 gradonačelnika gradova u Bosni i Hercegovini i skupštinu distrikta Brčko. Izbori za izbor vijećnika u Vijeće grada Mostara bit će raspisani kada se za to steknu zakonski uslovi. Idući tjedan je tjedan Crvenog križa. Obilježavat će se i na području Oraške općine. Od 9.5. do 13.5., dakle od ponedjeljka do petka, Crveni križ općine Oraše obilježava sedmicu Crvenog križa. Povodom toga, u toku ovih 5 dana imamo različite aktivnosti, tako da ćemo u ponedjeljak postaviti znakove na kružnim tokovima u Orašju i u Tolisi sa principima Crvenog križa, kako bismo animirali
stanovništvo i osvijestili ih o osnovnim principima Crvenog križa. Zatim u utorak počinjemo sa distribucijom humanitarnih roba prema stanovnicima slabijeg materijalnog stanja. U okviru toga je i švicarski program Drugi puta Božić, tako da ćemo jedan broj igračaka za djecu i obuće za djecu distribuirati prema stanovnicima općine Orašje na kućne adrese i ta aktivnost počinje u utorak i traje do petka. Zatim u srijedu imamo kantonalno takmičenje iz prve pomoći koje će se održati u Tolisi. U četvrtak je planirano da posjetimo županijsku bolnicu, opću županijsku bolnicu u Orašju, gdje bismo posjetili odjele pedijatrije, kirurgije i internog odjeljenja. I naravno svim pacijentima ćemo u tom prilikom uručiti prigodne darove ispred Crvenog križa, a povodom obilježavanja sedmice Crvenog križa. I u petak, ono što bi htjeli da naglasimo, jeste da organizujemo edukaciju, interaktivnu edukaciju o prvoj pomoći, obzirom da su nas građani dosta puta pitali kada bi se tako nešto moglo desiti i tragom toga, evo, mi smo se odlučili da u petak, dakle, završno sa sedmicom Crvenog križa obilježimo, dakle, to na edukativni način. Profesorica, odnosno instruktorica Edina Pačuković zamoljava sve da se prijave na ovu edukaciju kako bismo mogli napraviti raspored, obzirom da je edukacija interaktivnog karaktera. Dakle, svi učesnici koji budu prisutni u petak u 4 sata će imati priliku i da vježbaju oživljavanje na lutki i ostale stvari. Nažalost, učesnici koji budu prisutni neće moći dobiti certifikate, ali će dobiti zahvalnice za ovaj trening i eventualno da osvježe neka znanja ukoliko su ih zaboravili vezano za prvu pomoć, kao i one koji će se prvi puta upoznati sa nekim od tehnika prve pomoći. Misija OSS-a u Bosni i Hercegovini organizirala je prezentaciju metodologije indeksa inkluzivnosti za ravnatelje predškolskih ustanova te osnovnih i srednjih škola sa područja općina Orašje, Domaljevac, Šamac i Odžak. U sklopu prezentacije misija OSS-a u Bosni i Hercegovini potpisala je i memorandum o razumijevanju s Ministarstvom prosvjete, znanosti, kulture i sporta Županije Posavske. Više od 30 zemalja širom svijeta primjenjuje metodologiju indeksa inkluzivnosti. Cilj ove metodologije je lakše prepoznavanje i smanjenje prepreka u učenju i učešću djece. Jučer i danas odigrane su utakmice četvrtog kola Lige veterana Županije Posavske. Na nogometnom stadionu u Baziku odigrane utakmice između veterana iz Grebnica i veterana nogometnog kluba Bijela rezultatom 4:0.
Utakmica 28. kola Premier lige Bosne i Hercegovine između Širokog Brijega i Borca završena je rezultatom 1:0. Prije svega ja svom kolegi čestitam uspjeh sa ovom pobjedom. Što se tiče same utakmice, mislim da je bila sa jedne i druge strane izuzetno otvorena utakmica, tako da sama i činjenica da su se stvorile tolike prilike, prigode za postizanje gola i sa jedne i sa druge strane. Međutim, mi borimo se za opstanak, imaju još dve utakmice, međutim ovako prilike koje se pojavljuju u zadnje vrijeme, naši igrači to moraju iskoristiti, mada i moram biti objektivan. Mada mi treneri teško to nekada budemo i objektivni, ali stvarno objektivno i Široki imao svoje prilike i u pravu ste bili ovo kad ste rekli da je Široki početkom drugog poluvremena stisnuo. Jednostavno to je taj pritisak na pogotovo zadnju liniju našu gdje jednostavno pogotovo kod prekida gdje nismo tu se dobro snalazili. Ja stvarno ovom prilikom još jednom čestitam Širokom na pobjedi i zaslužena pobjeda. A isto tako da vam kažem, iskreno moram pohvaliti suđenje koje je bilo na visokom nivou. Dobro, mi smo gledali samo sebe i normalno da smo presretni, zadovoljni što smo osvojili 3 boda. Pobjedica ne treba gledati u zube. Borac je ovdje pokazao da je izuzetno kvalitetna ekipa, napravili su svoje prilike, nisu iskoristili. Mi smo imali isto tako svoje prilike koje nismo iskoristili. Na kraju smo bili možda malo spretniji, sretniji, kako god hoćete i to je odlučilo tako utakmicu. Vidjelo se da je ogroman pritisak na igračima i jedne i druge momčadi. Međutim, evo, kad se bori jedna ekipa za opstanak, druga ekipa se bori za izlazak u Europu, da odigra jednu ovakvu korektnu utakmicu, ja ću samo reći da ova Premier liga treba borca. Treba borca i kako će oni odlučivati zadnje kolo sami o sebi, tako se ja nadam da ćemo mi zadnje kolo odlučivati kući protiv Radnika sami o sebi i s pobjedom se plasirati u Europu. Bilo bi to sve u današnjim vijestima. Hvala vam na gledanju i ugodan ostatak večeri uz program Posavske televizije.